Na svojim pastelima, crtežima, akvarelima, grafitima i uljima Vlašić predstavlja idiličnu ljepotu prirode livanjskog kraja, bujnu vegetaciju ili mir zimske idile, a nesputani divlji konji od 1993. trajna su inspiracija i zaustavljeni trenutak ljepote. Konj je uvijek bio pri ruci čovjeku, a danas je evo na mojim slikama potpuno slobodan, koji nije niti zauzdan, niti je upregnut, niti natovaren. Ja želim da predstavim ovdje slobodu jednu kroz konja, težnja jedna ljudska ka toj slobodi. Izložba je spoj dvaju jubileja, 60. umjetnikova izložba i 20. postojanja galerije Tomislavgradskog kulturno-informativnog centra. Nije na odmet reći da je prije 20 godina za početak ove galerije u kulturno-informativnom centru Tomislavgradu Ivica Vlašić, naš lijepi i dobri susjed iz Livna, imao izložbu i njegovom izložbom je ova galerija otvorena. Evo, hvala Bogu, nakon 20 godina ponovo Ivica Vlašić u Tomislavgradu. Mogu se pohvaliti da je više od 250 izlagača, bilo što skupni, što pojedinačni, dijela, vjerujte, ne znam ni broj. Koliko je bilo, jedna od vrijednijih je svakako Ivice Vlašića i po njegovoj, mislim, vidite, i po njegovoj kvaliteti i po posjeti u ovoj galeriji. Podsjetimo, u rujnu ove godine Hrvatska pošta Mostar tiskala je prigodnu marku u povodu Međunarodnog dana kulturne baštine, na kojoj je prikazano djelo akademskog slikara Ivice Vlašića pod nazivom Sam s vjetrom.